da ponovna vrućina koja se najavljuje neće izazvati to da bude otežano gašanje i bilo koje požara, da ne bude izazivanja namjernih požara ili onih slučajnih kao što smo imali zbog pčela, zbog toga što je ostavljen jednostavno žar iz one puhalice pa je sve to skupa buknulo, da se takve situacije treba upozoravati. Upozoravamo i mi kroz naš program da više opreza, manje ovakvih akcija i gašenja požara. Dakle, nadajmo se da će ovo biti jedan miran produženi vikend ispred nas što se požara tiče. A mi ćemo sada u nastavku Novog dana dotaknuti se jedne humanitarne i lijepe akcije koja nas čeka u budućnosti. S nama Iva Šalamon-Reškovac i govorimo o jednom velikom i lijepom humanitarnom koncertu. Prije svega želim vam dobar dan, dobrodošli u program Meni jedan. Dobro jutro i hvala lijepo na pozivu. Evo, ja sam rekla samo da je riječ o humanitarnom koncertu. Prepuštam vama da progovorimo o čemu se radi. Riječ je o djeci koja leže na onkološkoj bolnici, ali pustimo sve vama. Pa da, evo, 15.9. u Laubi u Zagrebu doći će nam Albano sa gostima i na koncertu koji se zove Felicita po njegovoj najpoznatiji skladbi. Zato što želimo pružiti sreću, Felicita, olakšati djeci koja su na onkološkom odjelu Klaićeve bolnice, da kroz donaciju koju ćemo se skupiti na tom koncertu, nekako im olakšamo njihov život tamo. Osim Albana, nastupit će Ana Rucner, budući kvartet Rucner i Marko Duvnjak. I pridružit će se i Albanu na toj skladbi Felicita, tako da nas očekuje jedan predivan koncert za početak, ali sa tom humanom notom koju jednostavno želimo nekako pružiti neku nadu i nekako bolje uvjete za naše najmlađe bolesnike. Jeste li u dogovoru sa ravnateljstvom i sa liječnicima bolnice već razgovarali gdje bi, bez obzira na iznos novca koji će biti prikupljen ovim humanitarnim koncertom, novac usmjerili? Da, sad prestoje razgovori sa bolnicom. Zapravo da ostvarimo, znamo otprilike kojim sredstvima ćemo raspolagati, tako da ćemo temeljem toga odlučiti zajednički gdje ćemo, odnosno koji instrument ćemo kupiti, ali nekako smo bili nažalost u prilici vidjeti onkologiju u Klaićevoj i smatramo da je to upravo pravo mjesto gdje bismo voljeli donirati sredstva. Ono što još moram pitati, kako je izbor pao na izvođača? Pa nekako, evo, stvarno sam ponosna da radim sa puno dobrih i kvalitetnih izvođača, evo baš sam trenutno u Medulinu, tu isto radimo jedan humanitarni koncert, odnosno čitav festival. Pa nekako te Felicita je ta sreća i Albano koji zapravo nije bio u Zagrebu jako dugo. Nekako se sve posložilo, nazvali smo ga, pozvali da bi htio biti dio te priče, naravno da se odmah odazvao, skupa sa Anom Rusner i njezinom obitelji, koji su isto veliki humanitarci, spojili smo se tako u nekakvu pozitivnu, lijepu priču, okupili, skupili snage, rekli smo ajmo pružiti jedan lijepi, intiman koncert, jer Lauba prima najme svega 900 mjesta. I onda da ta sredstva zaista usmjerimo tamo gdje je najpotrebnije. Naravno, svi su se ponovno složili i nekako smo odlučili da je upravo jesen, kad ovo sve se nekako vratimo s mora, sa godišnjih i kad svi razmišljamo o nekakvim svojim stvarima, onim što se očekuje za nekakvom školskom godinom, sa nekim radnim zadacima, da ipak malo skrenemo pozornost na onima kojima je to najpotrebnije. Koliko, možda je ružno reći ulaznica, ali s koliko možemo pomoći? Dakle, koliko je ulaznica zapravo onda za koncert i gdje se mogu nabaviti? Pa ulaznice su od 50 do 70 eura. Nismo htjeli naravno ništa nekakve visoke cijene ulaznica da svatko zaista može pridonijeti. To su naravno naši partneri, sponzori koji će ipak dobrim dijelom pokriti taj dio. Tako da ulaznice se kupuju putem eventima i putem entrija, da budu stvarno sve prisutne na tržištu, kogod želi da može vrlo lako doći do njih.
Tako da eto, vjerujem da već vidim da su ljudi počeli kupovati i hvala vam na tome. Svaka ulaznica, svaka donacija, sve je dobro došlo, tako da eto možemo ostvariti naš cilj. Doista je mnogo djece koja dolaze u Klaićevu na onkologiju iz cijele Hrvatske. Ono što još moram pitati, upravo ovi koji dolaze iz drugih dijelova Hrvatske, bili ste tamo, vidjeli ste gdje bi bilo najpotrebitije pomoći i slično. Međutim, razmišljali ste možda u nekoj budućnosti o nekakvom koncertu, predstavi ili sličnom, kako pomoći roditeljima koji borave primjerice u Zagrebu i žele biti u svoju djecu, jednostavno se smještaj teško mogu priuštiti uz ove zagrebačke cijene, a ne mogu paralelno boraviti u bolnici gdje su njihovi mališani. Da, taj sustav cijelog našeg zdravstva i to se skupa je vrlo kompleksno i zaista mi kao društvo moramo svi nekako pokušati djelovati na svako na svoj način da pomogne. Evo, stvarno mogu reći iz osobnog iskustva, gotovo svaki moj koncert je humanitaran, pa tako bio, ne znam, Carreras u Pulskoj areni, gdje smo ih također donirali, evo sad Remijan festival u Medulinu, gdje ponovo doniramo bolnice, ali jednostavno, nažalost, ali cijeli sustav je takav da ta bolnica treba pomoć. Naravno da roditelji trebaju pomoć. Mislim da svatko ko organizira bilo kakav koncert treba zapravo nekako potaknuti ljude oko sebe da učine nešto dobro. Znači, na nama svima je da jedni drugima pomognemo, jer evo, tako smo najjači, tako zaista možemo opstati. Pa danas je to onkologija, sutra će možda biti upravo to nekako pomoć roditeljima, odnosno to je najviše pomoć djeci, jer kada mi dijete u bolnici, dijete želi biti sa svojim roditeljima, roditelji želi biti sa djetetom i to je ono, i to nas sve drži onda na životu i da se možemo lakše boriti. Da, ima mnogo problema koje treba rješavati, ali ajmo jedan po jedan pa ćemo nešto uspjeti i složiti. Upravo tako, jedan po jedan, da budemo sigurni da se stvari rješavaju, da novac dođe u prave ruke i da se onda poboljša kvaliteta liječenja, prvenstveno sada naših mališana koji dolaze u Klaićevu bolnicu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Bit će još prigode do 4. rujna da se vidimo ponovo. Bit će mi drago. Hvala vama na pozivu.